Poštovani gledateljici, poštovani gledatelji, dobar dan, dobrodošli u ZIP. Nedopustivo je raditi duže i imati manju mirovinu, poručio je danas šef oporbe Davor Bernardić, koji je sa svojim stranačkim kolegom Gordanom Marasom dao potpis za raspisivanje referenduma protiv rada do 67. godine života. U cijeloj priči postoji samo jedan problem. Dok je SDP bio na vlasti, zalagao se za rad do 67. kao sada HDZ. Iako su još 2013. godine glasali da se u mirovinu ide sa 67 godina, SDP-ovci se danas posipaju pepelom po glavi i govore da su pogriješili. Zapravo da vam 67 godina nije bilo previše 2013. kad se glasali za takvo? Pa prije svega tada su okolnosti bile nešto druge. Sasvim sigurno životni vijek se povećavao, no ja sam rekao, dakle, i to ću ponoviti. Ja osobno mislim da smo pogriješili s tom odlukom, no ta odluka je bitno drugačija od ove koja je danas. Dakle, tada je to vrijedilo za 2038. Danas je praktički odlazak, dob za umirovljenje sa 67 godina tu na vratima. To je ova vlada napravila i još ukoliko čovjek je nezaposlen i čeka do 67. godine, još ga se dodatno penalizira. Pa ne mislite valjda da su sindikati bez ikakvog razloga pokrenuli ovu referendumsku inicijativu? Iako predsjednik vlade Andrej Plenković tvrdi kako je ovaj referendum ispolitiziran, jer se za vrijeme SDP-ove vlade nisu događali referendumi, Bernardić tvrdi da je to zbog toga što je ovaj prijedlog daleko nepravedniji od njihovog. Jer kad je izglasan onaj prošli prijedlog, nije bilo nikakvog referenduma. I to je temeljna razlika. Dakle, ovaj prijedlog je duboko nepravedan i to je možda najbolje potvrdio i sam resorni ministar Pavić, koji je rekao da bi se provedbom referenduma, zapravo to bi državu koštalo 45 milijardi kuna. Tako je direktno potvrdio da je tih 45 milijardi kuna uzeo radnicama i radnicima ove zemlje. Mirovina nije milostinja, ona je pravo na minuli rad. Svoj potpis za referendum dao je i predsjednik zagrebačkog SDP-a Gordan Maras, koji smatra kako za razliku od prije 5 godina građani žive kraće, stoga je nužan odlazak u mirovinu sa 65 godina, ali i smanjenje penalizacije. Situacija je katastrofalna, nema nikakvog razloga, pa pazite, oni su još ubrzali tu dinamiku u odnosu na ono što je bilo. Znači, s te strane, ako ljudi danas u Hrvatskoj žive lošije, ako je zdravstvo lošije, ako se premijer Plenković ponaša kao da je na nekom drugom svijetu, a ne u Republici Hrvatskoj, znači on živi u svom svijetu. Vi vidite da on landra okolo sa svojom svitom. Maras također vidi razliku između prijedloga SDP-a i HDZ-a. Ogromna je razlika. Prva razlika je 6 godina. Ljudi žive 2 godine manje nego te godine. To je ključna razlika. Da, ali ljudi žive kraće danas u Hrvatskoj nego što su živjeli tada. Što nije paradoks. Da umjesto da nam je zdravstvo bolje, da imamo kvalitetnije usluge za naše umirovljenike, da su mirovine skočile više. Što nije paradoks da danas ljudi u Hrvatskoj zbog lošeg Kujundžićevog i Plenkovićevog zdravstva žive kraće. I normalno je da na ovaj način moramo pokazati svoj revolt i pokazati neslaganje sa politikom vlade Andreja Plenkovića. Svoj potpis za referendum dali su i brojni građani od ranog jutra, a želja im je, kažu, da se više uživa u mirovini nakon višegodišnjeg mukotrpnog rada. Neki, čini se, smatraju da će svojim potpisom, osim smanjenja praga odlaska u mirovinu, postići to da i mirovine budu veće. Da bude bolje penzionerima, jer ja sam penzioner, pa eto da imaju veće penzije, da bolje žive i da imaju bolji standard. Što mislite, hoće li se evo to uspjeti ostvariti, hoće li se prikupiti dovoljan broj potpisa za referendum? A teško da će se prikupiti dovoljan broj, ali evo ja ću se potpisati. Zato jer mislim da je to pametno. Mislite li da će se nešto možda promijeniti, da će uspjeti referendum? Pa možda se nešto mora i ljudi slušati. A i sindikata vjeruju kako će njih građani poslušati te potpisati za referendum, te u 2 tjedna prikupiti 373 tisuće potpisa. Nakon što se opet aktualizirala priča o iseljavanju brojnih udruga iz bloka Badel, te nakon brojnih sudskih sporova koje grad vodi protiv njih, udruge uzvraćaju udarac. Uskoro će one tužiti grad. Priča o iseljavanju brojnih sportskih, ali i braniteljskih udruga iz bloka Badel traje godinama. Prije 13 godina Bandić im je dao ovaj prostor na korištenje, no još prije 5 ih je htio iseliti.
Tada nam se nudi ugovor da potpišemo u kojem je ubačena klauzula da u roku 24 sata po raskidu tog ugovora bez suda, bez obeštećenja moramo napustiti objekt. Odgovorili smo na taj ugovor, poslali smo putem odvjetničkih ureda raznih odgovore na njihov ugovor i zatražili smo da tražimo i dalje biti u zakupu, želimo ostati u prostoru, no međutim ne možemo prihvatiti da nas se izbaci na cestu. Na cestu naravno ne žele, a nisu, kako tvrde, od grada Zagreba dobili nikakve ponude za zamjenske prostore. 4 odvjetnička ureda su poslala u roku od godinu dana, u razmaku po par mjeseci, istu ponudu gradu sa strane nas i niti jednom nismo dobili od grada odgovor, nego su nakon toga uslijedile sudske tužbe za deložaciju, budući da smo mi u posjedu prostora. A ovaj su prostor, kažu iz udruga, godinama sređivali, napravili krov, brojne sportske dvorane, 10 je različitih za različite sportove. A osim sportaša, u bloku Badel su i braniteljske, kao i udruge osoba s invaliditetom. Sve ukupno više od 20 udruga, a radnim danom ovdje procirkulira oko 4000 ljudi. Mi egzistiramo u stvari cijelo vrijeme na nuli. Znači, korisnici koji si mogu priuštiti da plaćaju članarine, od tih članarina pokrivamo režije, adaptacije, uređenja, opremanja prostora, a ovi korisnici koji nemaju, također od tih članarina se i pokriva njihov trošak da ovdje mogu koristiti sadržaj umirovljenici i djeca iz socijalne skrbi koji nemaju novaca. Roditelji si masu ljudi se ne može danas priuštiti da im se djeca bave sportom. Mi smo im to omogućili. A grad, kako tvrde, njima ne želi omogućiti niti zamjenske prostore, niti ih obeštetiti. Pa će nakon svih brojnih tužbi kojima ih grad želi deložirati, sada oni po prvi puta tužiti grad. U dogovoru sa odvjetničkim uredom koji nas zastupa, da dići će se tužbe za obeštećenje, jer 13 godina održavanja, inicijalna sredstva uložena opće u uređenje prvotno zgrade, želimo povrat tih sredstava, a isto tako dogovaramo upravo sa raznim sportašima i sportskim udrugama i klubovima velike prosvjede koje ćemo organizirati, jer ovome se više mora stati na kraj. Ovaj progon hrvatskih reprezentacija, sportaša i sportskih klubova mora više prestati. Dosta je bilo više toga. Blok Badel je prostor u samom centru grada na 30.000 kvadrata, a još prije nekoliko godina na natječaju su pobijedili arhitekti iz Portugala. Tako je zamišljeno da uz Šubićevu, preko puta placa na Kvatriću, niknu trgovine, hoteli, stanovi vrijedni više od 100 miliona eura. Raspisan je natječaj, što očekujete? Samo raspisan natječaj, po natječaju ćemo vam se, ćemo vas informirati. Što planirate to, još hoće li to biti? Pa natječaj će biti, idemo sa iskazom javnog interesa, pa ćemo vidjeti što će ljudi ponuditi, kad ponude onda ću vas informirati. A natječaj je raspisan 18. travnja ove godine. Pozvani su investitori da daju ponude, no nikakvu ponudu o spomenutom obeštećenju udrugama grad Zagreb nije dao. Jer kako tvrde, novcem iz članarina su uređivali i prostor, ali i plaćali najam gradu. Na kraju krajeva mi nismo ilegalno ovdje jer mi smo imali ugovor i temeljem tog ugovora i priključaka i sredstava koja su uložena za sanaciju objekta koje nismo bili dužni mi, već najmodavac, odnosno grad Zagreb ili tržnice, tak svejedno vlasnik, znači je bio dužan to sve nama osigurati, odnosno pošto nije, trebali smo biti pokriveni sa zadužnicom od grada na iznos koji smo uložili ili smo trebali to kompenzirati sa neplaćanjem najma. No mi smo međutim cijelo vrijeme podružnici tržnice plaćali najam za zakup ovog prostora, unatoč tome što smo ga vlastitim sredstvima uredili. No u uredu gradonačelnika predstavnici udruga nisu bili, jer kako tvrde, gradonačelnik uopće ne žele razgovarati s njima. Val iseljavanja se polako zaustavlja. Neki se već vraćaju razočarani jer su shvatili da vani ne teku med i mlijeko, izjavila je neki dan Kolinda Grabar-Kitarović. Moglo bi se zaključiti, otkad je predsjednica u dobrim odnosima sa premijerom Plenkovićem, promijenila je očito retoriku i oko ove teme. Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović je bila proteklih 2 godine dosta žestoka po pitanju iseljavanja, stalno je kritizirala vladu, sada je nekako promijenila retoriku, neki dan je rekla da se val iseljavanja iz Hrvatske polagano zaustavlja, da se neki vraćaju jer su razočarani, jer su shvatili da recimo u primjerici u Njemačkoj ne teku med i mlijeko. Kako komentirate tu izjavu i da li mislite da će se ti ljudi koji su iselili vratiti? Neki hoće, neki baš možda i neće, zavisi. O čemu? Mnogo toga, mnogo velikih, puno tih čimbenika ima. Znate, teško je to ovako na brzinu složiti, jel? Neću, ne. Ja ne znam, mladi koji odlaze vani,
nađu bolje mjesto. Ja ne znam da li će biti bolja situacija za par godina. Se vratiti, kako Kolinda kaže, kako Kolinda Grabar-Kitarović kaže, se neki vrati, da ne teče med. A ja mislim da će se vratiti neki. Šteta da se ne bi vratili ovi školovani s fakultetom, jel? Da, i fale je puno, fale je doktora kod nas. To je njena predizborna kampanja počela odavno, a vjerujem da se ljudi neće vratiti. To je, kuće se vratiti. Ovdje je jako loše. Pogotovo za mlade. Nema perspektive, nažalost. Od kuda promjena retorike od strane nje? Pa ona je puno puta mijenjala mišljenje. Pa evo, ja bih volao da se vrate, ali ne vjerujem da će se vratiti. Oni će tamo stvoriti svoj neki svijet, svoje prijatelje, svoje puteve. Kao što se mnogi nisu vratili. Mislim da će biti zanemariv postotak tih koji će se vratiti. Što kažete na njenu izjavu da će se neki vratiti, da ni u Njemačkoj, gdje su sve iselili, ne teče med i mlijeko, ta promjena retorike njena? Pa ne znam, vjerojatno predizborna ili da pridobi neke glasače. Da imam, recimo, neko rodbino kao vani sela, kaže da u redu, zaradi se, ali to nije taj život koji je tu. Mi baš me zanima, što su rekli ti način, o čemu se radi? Konkretno, da to... Pa radi se o tome drugačiji način života. To mi nismo prihvatili, mi imamo Hrvati neki način života koji je drugima neponovljiv. Znači naša... Što kažu ti vaši rodbina? Pa kaže ovako, da recimo da teško da se mogu kao starije osobe priviknuti da se misle vratiti. Čim steknu neka recimo sredstva da se može živjeti, da bi se vratili. Ne mogu vam ništa, ja sam 30 godina vani, nemojte mogu. Gdje radite vi? Ja sam u Švicarskoj. Kako je tamo? Za mene je dobro. Jeste ikad pomišljali o onom skroz da se vrati? Za koju televiziju? Z1. Z1. Pa sigurno da sam pomislio kad odem u penziju. A vrijeme poput današnjeg oblačno sa mogućnošću kiše dobro je znano posjetiteljima i organizatorima najvećeg festivala pop glazbe u Hrvatskoj, zagrebačkog In Musica, a s nama je danas glavni odgovorni Zoran Marić, koji pozdravljam u studiju. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, manje od 2 mjeseca dijele nas od In Musica. Kakva je situacija u onom organizatorskom dijelu? Pa sve pod kontrolom, imamo već 13 godina iskustva sa festivalom, tako da samo unapređujemo nekakve eventualne propuste koje uočimo, tako da ove godine ćemo to biti lakše i efikasnije nego prethodni godin. Znači sve to će svojim tijekom? Da, to je to iskustvo koje i tradicija koju festival nosi i to je ta jedna stabilnost koja je bitna i koja se stječe godinama, nije lako. Evo, svako malo izlazite sa line-upom, zadnji je dodan Kanđija Gole žene, Tiveri Corporation, ili to sa to ili... Biće još 10 imena, veći dio programa već objavljen, ali da, zadnje veliko ime koje smo objavili, Tiveri Corporation, koji nakon, mislim, 15 godina da dolaze u Zagreb ponovno, što je isto jedan veliki doprinos kvaliteti ovogodišnjeg programa. Tako da, ali biće još jedno 10 objava do samog festivala. Evo, znamo da su mnoga glazbena imena ove godine, od bendova The Garbage, Falls, The Cure, po prvi put dolaze u Hrvatskoj. Iz kojih svih aspekata su oni bitni? Pa da, to je trenutno jedno, sigurno najtraženiji, najželjeniji uopće bend uopće za sve glazbene festivale na svijetu i da isto i najveći festivali sa najvećim budžetima su uspjeli dobiti Cure. Dakle, mi smo uvjerljivo najmanji festival koji ima Cure u svom programu i sigurno i najmanja zemlja u kojoj Cure svira na ovoj evropskoj turneji, što je, dakle, veliko priznanje Music Festivalu. Radi se o 40 godina tradicije, obilježavanju te karijere sad sa ovogodišnjom festivalskom turnejom, koja će biti vjerovatno i zadnja turneja njihova. Cure je upravo ovih dana primljen u Rock and Roll Hall of Fame, dakle, i izdaju novi album, 14. po redu, dakle,
dakle to je jedan od najznačajnijih bendova na opće povijesti rock glazbe, začetnici opće jednog cijelog trenda u glazbenog smjera, gotik roka, što bi se reklo, koji je utjecao na niz velikih svjetskih bendova, od Nine Inch Nailsa, pa Rammsteina njemačku, pa dakle ne nabrajam cijeli niz bendova koji su svoju inspiraciju pronašli u glazbi Cure, tako da je to iznimno važna kulturna činjenica, prije svega da tako veliki bend dolazi u Hrvatsku, veliki u smislu svog kulturnog značaja, ali je i velik u smislu privlačenja brojne posjetitelje iz cijelog svijeta, jer primjerice upravo će imati nastup u Sidneju ovih dana početkom 5. mjeseca u čuvenoj operi Sidnejskoj. To je 4 nastupa za redom. Ulaznica se mogla kupiti samo putem lutrije. Dakle, ako bi vas izvukli, onda ste imali na lotu, onda ste imali mogućnost kupiti ulaznicu jer je tolika potražnja bila za njihovim nastupom u Sidneju. Pa to utoliko govori da smo time omogućili hrvatskoj zagrebačkoj publici da stvarno vide taj najtraženiji trenutno bend ove godine u svijetu koji se želi vidjeti. To je jedinstvena prilika koju naša publika svakako ne bi trebala i ne bi smjela propustiti. Vjerujem da ste i ponosni na to. Pa, sigurno. To je ogromno priznanje za E-Music Festival. I mi se možemo pohvaliti ove godine samom činjenicom da tako veliki bendovi odluče uvrstiti u svojim kratkim, ipak nužno kratkim turnejama nastup na E-Music Festivalu. A i činjenica da nas je upravo zbog tog programa, ne samo Cure-a, već i Falsa, Sveda, Garbage, ILP, Tivery Corporation, Johnny Marr, dakle svih tih velikih imena koje su u sklopu ovog programa danas i ove godine, New Musical Express, dakle jedan od najznačajnijih glazbenih medija na svijetu, je nas i proglasio najboljim festivalom u Europi. Dakle, oni su takvo priznanje kad dolazi od struke, od ljudi koji znaju što su glazbeni festivali, jer su ih u životu vidjeli puno više nego bilo koji prosječni posjetitelj u svijetu. Dakle, to je ogromno priznanje za naš trud i naš rad u zadnjih 13 godina i u ovoj 14. godini. Evo, znamo da se vani samo za koncert Cure-a plaća 60-70 eura. 75, preciznije. Da. Dakle, to je bila najpovoljnija cijena. Da. A za trodnevnu zabavu na E-Musicu isto toliko? Pa, bilo je, da, ulaznica još 67 eura. Čak se još uvijek može kupiti u svim poslovnicama OTP banke, jer u suradnji s bankom je još uvijek povoljnija cijena za u poslovnicama OTP banke, a trodnevna redovna cijena u online, ako se kupuje putem E-Music web shopa, je 74 eura. Dakle, 3 dana je jeftinije nego ulaznica za Cure u Europi, što je bila za jednodnevno dvosatni koncert. A Cure će i u Zagrebu na E-Musicu svirati puni koncert, dakle čak 2,5 sata. Dakle, to je iznimno povoljna cijena, što u stvari mi nastavimo iz godine u godinu. Mi smo prije svega hrvatski festival namijenjen hrvatskoj publici. Mi nismo, ne želimo postati, nećemo ikada to biti festival koji je u stvari Hrvatsko koristi kao lokaciju u kojoj, jer imamo prekrasnih prirodnih ambijenata, a u stvari je sadržajno i financijski usmjeren isključivo na stranu publiku. Dakle, ti festivali faktički eksploatiraju Hrvatsku na određeni način, što mi od toga naravno možemo imati koristi, ali je problem ako mi kao građani ove zemlje ne možemo uživati sadržajima koji postoje u Hrvatskoj, jer onda smo samo uslužna radna snaga za potrebe takvih događanja. Dakle, Music Festival nije takav događaj, on je usmjeren, prije svega namijenjen za hrvatsku publiku i naravno očekujemo da i hrvatska publika razumije kontekst međunarodni, dakle da razumije kolika su to cijene tih izvođača i koliko je nužno i koliko je teško uopće složiti program po ovakvoj cijeni. Tu je zdrav razum govori da je to iznimno zahtjevno, jer vi sa tako niskom cijenom ulaznice teško možete parirati drugim europskim festivalima koji imaju cijenu ulaznice od 150 do 300 eura za 3-4 dana. A program im je usporediv s našim, naravno, čak evo, po NMI smatra da imamo bolji program od svih ostalih europskih festivala. Dakle, mislim da su to nekakva dostignuća koja treba uporno govoriti da bi naša publika to doista razumjela, jer olako se prolazi preko činjenice da se ovakav program događa u Zagrebu, smatra ga se samorazumljivim ili nečim jednostavnim. Nije jednostavno, nije da samorazumljivo, iznimno je napravljeno. To sve košta. I to košta 15 milijuna kuna. Najmanje 15 milijuna kuna košta. A Zagreb i država daju samo milijun kuna. Pa,
Da, i sad i to je taj problem. No, da naglasim, to je prije svega da je Zagreb, odnosno turistička zajednica grada Zagreba, prije najveću potporu dobivamo i najkvalitetnije turističke zajednice grada Zagreba, gospođe Binefield, a također i nakon pokroviteljstva gradonačelnika Bandića smo uspjeli festival još dodatno razviti potencijale koje ovakav događaj kao što je Music Festival ima. To je prije svega korištenjem sva tri otoka na Jaronskom jezeru i time smo učinili festival komparativnim, atraktivnim odnosno na druge festivale, jer doista je rijetkost da se festival održava na tri otoka i da kamp se koristi kao mjesto jedne bliske i blize komunikacije prema samom festivalskom sadržaju. Ali sama ta potpora od negdje 1 milijun kuna, dakle većinski, to apsolutno većinski od isključivo grada Zagreba, država je to samo na simboličkoj razini faktički podržava, samo da ne ispane da nisu ništa nikakvu podršku dali, ali je to, ta potpora jednostavno nije dovoljna. Zato što pričamo baš o toj potpori, znamo da Ultra dobije 12 milijuna kuna. A evo, to je bizarnost koju ja uopće ne znam. Ne kažem da je uopće da Ultra ne zaslužuje potporu, ali je bizarno da je moguće da u istoj zemlji da djelujemo i da oni sa 7 godina manje tradicije od nas i sa puno manje zahtjevnim programom nego što ga mi imamo. Jednostavno je puno teže dobiti ovakve izvođače, dakle bendove, nego DJ-eve i faktički Ultra ponavlja uvijek isti program. To je, nema nikakve razlike za njih koliko već djeluju u Hrvatskoj, ali bizarna ta razina nejednakosti. Ta razina nejednakosti ne bi smjela postojati, jer jednostavno ustavna kategorija, jer čak ako već to govorimo, je temeljna vrijednost ovog društva je jednakost. Dakle, kako mi možemo biti jednaki ako oni dobivaju 12 puta veću potporu, ali konkretno znam da je potpora Hrvatske turističke zajednice, odnosno Ministarstva turizma, 18 puta veća za Ultra nego za Music Festival. Dakle, to je neka, apeliramo i ukazujemo na tu razinu jednakosti koja se jednostavno u demokratskom društvu ne bi smjela događati. Ali, mislim, to je vidim sad da se dosta tih razloga navjelo, joj ćemo imati onda iduće godine i Music. Pa, doista je pitanje što će se dalje događati. Zato što, dakle, kad sam spomenuo ta potpora grada Zagreba, ona je, mi je iznimno cijenimo, ali ona jednostavno nije dovoljna. Nije dovoljna zato što su evropski festivali, cijelo vrijeme stavljamo u kontekst drugih evropskih festivala s kojima se mi borimo za izvođače, potpore se kreću od prilike oko 30% troškova. Dakle, mi govorimo o potpori od oko 7% troškova za Music Festival, a što je naravno da smo potpuno svi nekonkurentni. Dakle, sa ovom niskom cijenom ulaznice i sa još 7% potpore, jasno je, dakle, mi što je cijelo vrijeme upozoravamo, da je iznimno teško održati takav festival iznad vode. Evo, nadamo se da će se to promijeniti. Samo bih htio reći na kraju još jednu bitnu situaciju koja se događa od ove godine. Dakle, InMusic Festival od ove godine doživljava situaciju da čak od međunarodnih festivala, nekog od međunarodnog festivala koji koristi obilne javne potpore, pokušava se spriječiti dolazak glavnih izvođača u Zagrebi i u Hrvatskoj. Ne mogu konkretno govoriti sada, mogu kad dođe vrijeme reći ću o kome se radi, ali radi se o tome da sa još takvom situacijom mi jednostavno nismo u mogućnosti održati više festival. Dakle, s te strane iznimno bitno jače i snažnije uključivanje institucija, jer jesmo kao festival faktički, ne samo kao festival, već faktički i Grad Zagreb i kultura Grada Zagreba, ali i turizam Grada Zagreba je s te strane pogođen, jer to je faktički napad na zagrebački i na zagrebačku kulturu i na zagrebački turizam. Evo, valjda će se to promijeniti. Šta reći, nego vrijeme nam iscurilo, moramo dalje. Da, naravno. Hvala vam na vremenu koje ste mi... Hvala i vama. Hvala vam. Tomislav Lubenjak oborio je Guinnessov rekord. U manje od 24 sata prešao je 106 km gurajući automobil, te se tako upisao u ovu slavnu knjigu. U rano jutro nakon 17 sati guranja Tomislav je oborio Guinnessov rekord od 82 km. Nakon toga nije odustao, nego je lavovski nastavio gurati sve skoro do 15 sati, a tada je uslijedila i službena potvrda. Tomislav je oborio rekord, te prešao 106 km. 106.938.
Glavni motiv je želja da isproba granice kako bi u budućnosti mogao to primjenjivati na svojim klijentima, no put do toga zasigurno nije bio lagan. Tu su bili žuljevi, to je bilo puno prepreka od vremena do svega, tako da doslovno koliko je tijelo dalo. Nekad treba i stat, biti pametan, a to je najteže nekad. Rekli ste mi u petak kad smo razgovarali da ste kao dijete čitali tu Guinnessovu knjigu rekorda. Kako se sad osjećate kad će netko čitati vaše izpite? Pa iskreno, evo, posvetio sam zadnjih 9 mjeseci, godinu dana ovome, u ovaj projekt neprospavanih noći do treninga, brutalnih, da to tako nazovemo, do raznih pothvata. Tako da lijepi osjećaj, prije svega, ispunjujući. Bilo je tu puno teških dionica. Najteže dionice, sad sam malo umoran, ne mogu se sjetiti, ulica tamo kod autobusnog kolodvora, tamo je bila uzbrdica, tamo su znači te tračnice, to me malo umorilo i zavoj, znači svaki zavoj kod Zagrepčanke, zavoj kod Donjih Svetica, tu se najviše energije potrošilo, ali sve u svemu na kraju se izguralo. A da bi to izgurao, uz Tomislava je bila i njegova baka Marica, koja je jedno vrijeme sjedila za upravljačem automobila. Meni je jako drago bilo što mi on to uopće priuštio, da sam ja bila za volanom njemu 8 sati. Ja sam jako sretna. Kad se rodio bila sam sretna, sad sam još sretnije baka. Nakon ovoga najavio je kratki odmor te nove projekte, koji će, vjerujemo, biti zanimljivi. Zadarski teškaš Toni Filipi, predstavnik zagrebačkog kluba Gladiator, obranio je titulu prvaka Hrvatske u boksu za senior. Mečem u kojem se potvrdio novi stari prvak Toni Filipi, zadovoljan je čelnik saveza kao cijelim 29. seniorskim prvenstvom Hrvatske. Pa završio sam finala, sam jako zadovoljan, kao što vidite, puna je dvorana. Do sadašnja tri dana su bila jako kvalitetna, borbena i spremnost fizička se i taktička pokazala. Dakle, danas je dan odluke za mnoge boksače da se pokažu izborniku i da budu kandidati za reprezentaciju s obzirom da idu u kvalifikacije za olimpijadu. A zagrebački boksački klubovi imaju itekako što za ponuditi. Pa zagrebački klubovi su uvijek bili najuspješniji, a pogotovo sada kad imamo ovako lijepu dvoranu, jer u ovoj dvorani dosta ljudi i svi klubovi dovode svoje boksače, radimo, spariramo i dakle boksači Zagreba su privilegirani sa ovakvom dvoranom i imaju uvjete da se dobro spreme i zbog toga su daleko najspremniji i najbolji i taktički spremni. S obzirom da Leonardo Pietra održava seminare trenera ovdje i svi zajedno radimo na usponu hrvatskog i zagrebačkog boksa. Prije godinu dana je otvoren impresivni boksački centar na Velesajmu, uloženo 14 milijuna kuna na 2400 kvadrata. U zadnjih 4-5 godina da hrvatski boksači na svjetskim, europskim, pa čak i olimpijskim igrama osvajaju bezbroj medalja u prosjeku od 8 do 12 medalja svake godine. Stigli smo i do vremena. U ostatku dana promjenjivo uz mogućnost za kišu. Vjetar slab do umjeren sjevernih smjerova, a najviša dnevna temperatura 16 stupnjeva Celzijevi. Bio prognoza srednja. U Zagrebu će sutra biti pretežno oblačno, povremeno uz kišu. Puhaće umjeren sjeveroistočni vjetar, jutarnja temperatura od 7 do 10, a najviša dnevna između 11 i 15 Celzijevi stupnjeva. Bio prognoza loša. Bilo bi to sve u današnjim vijestima. Ostanite dalje uz program Z1 televizije. Hvala na pozornosti i doviđenja.